Likovna kolonija Planinski kraj u liku Kiseljaku ima svoju tradiciju. Održava se već 35. put, a posljednjih godina povezana je sa Danom općine 20. srpnjom. Ove godine na koloniji je sudjelovalo 25 umjetnika iz tri države, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Prvoga dana slikali su u parku, a potom na Kaštelima, povijesnom mjestu iznad Fojnice. Krajolik u kojem danas stvaramo je nešto izuzetno lijepo i od 25 umjetnika mi računamo da bi nastalo 40 vrhunskih radova, a sam ov krajolik na neki način navodi nas da svaki od prisutnih umjetnika daje maksimum od sebe da bi i s tim dijelima mogli da se odužimo za sve ono što su domaćini pružili da se osjećamo ugodno na ovoj likovnoj koloniji. Prevladava osjećaj nečega novog, novog iskustva, novih emocija, novih pejzaža, ukratko nešto novo. Mi smo došli iz Subotice, razlike u slikanju nema, jedino što su ovdje planine, pa mi uživamo u svežem vazduhu. Utisci su fantastični, jer da nisu dobri ne bi dolazio tri puta. A što se tiče krajolika i ovog svega, ovo je, čini mi se, najveća nadmorska visina gdje smo slikali. I to je veoma interesantno. Interesantan je sam krajolik i mislim da se u potpunosti on podudara sa naslovom vaše kolonije. Ali ovo bih istakao kao jedno mjesto gdje je organizacija sama bila izvrsna i uvjeti u kojima smo se nalazili i radili bili su odlični. Ali ovaj puta sa 23 umjetnika iz raznih krajeva i zemalja napravili smo, čini mi se, nešto što je hvale vrijedno i ono što će trajno ostati u našoj galerijskoj postavci za buduće naraštaje i što će zasigurno Kiseljaku u kulturološkom smislu doprinijeti na kvaliteti likovnog stvarateljstva. 40 radova nastalih na koloniji moći će se pogledati na izložbi koja je najavljena za listopad.